Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan izjavio je da je u akciji Roma u Prijedoru uhapšeno 14 članova teške kriminalne grupe koja se bavila narkoticima koja ima poveznice sa najtežim krivičnim delima iz ranijeg perioda pa čak i sa ubistvom načelnika Prijedorske krim policije Radenka Bašića iz 2022. godine. Mup Republike Srpske gotovo godinu dana operativno je radio na ovom otkrivanju, tačnije od jura prošle godine. Jedna jako dobra akcija i čestitam našim policajcima na dobro obavljenom poslu istakao je Karan na konferenciji za novinare u Foči. Karan koji je danas boravio u posjeti policijskoj upravi Foča ocijenio je povoljnim stanje bezbjednosti na području opština koja operativno pokriva ova uprava te pohvalio rad policijskih službenika. Karan je posjetio policijske stanice u Foči, Višegradu, Novom Goraždu, Rudom, Čajniću i Kalinoviku. Policijska uprava Prijedor saopštila je da je tokom policijskih pretresa na više lokacija uhapšeno 14 lica, oduzeto oko 1,2 kg kokaina, oko 3 kg marihuane, te otkrivena laboratorija za uzgoj marihuane. U akciji kodnog naziva Roma usmjereno je na sprečavanje proizvodnje i prometa droge i otkrivanje organizovanih grupa koje se bave prometom droge, izvršeni su pretresi na 13 lokacija u Predoru i na jednoj u Banja Luci. Akciju su sprovodile Policijska uprava Prijedor u saradnji sa Upravom za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nadzorom Prijedorskog okružnog javnog tužilaštva. Pretresi su izvršeni uz podršku žandarmerije službenih pasa i specijalne antiterorističke jedinice MUPA Republike Srpske. Načelnik sektora kriminalističke policije Predorske policijske uprave Radenko Bašić ubijen je 21. marta 2022. godine iz vatrenog oružja u Predorskom naselju Pećani.